ovdje smo u građevinske firme Šanik d.o.o. Znači, zahvalio bih se najprije županiji i gospodinu Zupanu na, znači, na sufinanciranje dokumentacije za prijavu na nacionalne fondove s kojim smo uspjeli, znači, poboljšati svoju likvidnost i samim time zadržati radnike, isplatiti božićnice i normalno funkcionirati u ovim izuzetnim vremenima. Županija uvijek stajala uz nas i također se nadam da ćemo tako nastaviti funkcionirati. Hvala vam.